okupili smo se danas ovdje da bismo izrazili naše nezadovoljstvo i protest zbog ove dvotjedne stanke u ovakvoj kriznoj situaciji u državi. Dakle, ono što mi želimo, što je naša osnovna poruka danas, je da Sabor nastavi s radom. Ako smo mogli imati izvanredno zasjedanje zbog situacije s potresom u Zagrebu, ne vidimo razlog da u ovakvoj kriznoj situaciji, u trenutku kada se donose mjere koje utječu na sve naše poduzetnike, u trenutku krize, u situaciji u školama, gdje ne znamo što će uopće biti s našom djecom, mi prekidamo s radom. Time se također, osim što se nas onemogućava da radi, onemogućava i građanima da netko komunicira o njihovim problemima. Moramo prvo reći da je dvotjedna stanka kao takva neuobičajena za polovicu listopada jer je obično bila prije svih svetih. Također, uobičajeno je da predsjednik vlade na početku jesenskog zasjedanja iznese izvješće o radu vlade, popularno zvano izvješće o stanju nacije. On ga do sada nije iznio, a kako stvari stoje, čini se da se to u dogledno vrijeme neće ni dogoditi. Rekli bismo da se očito time želi pod tepih gurnuti ono o čemu govorimo već mjesecima i što je vidljivo, cure posljednji dani moratorija na ovrhe, naći će se veliki broj, stotina tisuća naših građana ponovo ovršenih, nisu donesene nove mjere kojima će se taj problem sanirati. Jednako tako, naši poduzetnici su pod mogućnošću rada nominalno, a zapravo su pod lockdownom i ne mogu nastaviti svojim radom, nisu ni za njih donesene mjere. Ne znamo što će se događati dalje sa školama, onemogućeno je funkcioniranje cijeloga društva. Stoga, ponavljam još jednom, mi zahtijevamo da Sabor nastavi s radom. Kao što znate, Sabor je dobrim dijelom već onemogućen u svom radu. Mene bi bilo logično da u situaciji takvih epidemioloških mjera, ako već jesu takve kakve jesu, ako su opravdane, moglo se otići u neku dvoranu gdje bi sjedili na stolcima udaljeni metar i pol jedni od drugih i bili svi 151 u sabornici. A ne ovako smo ograničeni na 41 zastupnika, razmjerno koliko koji klub ih ima, toliko ih smije biti u sabornici. Pa evo jučer par puta smo imali male prekide jer se kao ustanovilo konkretno iz SDP-a da je jedan više nego što smije biti. To je po meni neregularan rad Sabora. Zatim, i u takvoj situaciji se ne mogu ući normalan rad nekim saborskim zastupnicima, pri čemu se koriste dvostruka mjerila. Konkretno, jutro su na ovoj tiskovnoj konferenciji s nama trebali biti i kolege Bulj i Grmoja. Njima je saborska služba odredila samoizolaciju, valjda samo za Sabor. Dakle, ne nikakav epidemiolog, jer je jedan zastupnik koji je bio na odboru COVID pozitivan, unatoč tome što su oni nosili maske i što su bili prilično udaljeni od njega. A podsjetit ću da je zastupnik Hrebak, unatoč tome što mu je njegovog epidemiologa u Bjelovaru bila određena samoizolacija, dovučen u Sabor kako bi saborska većina mogla funkcionirati. Dakle, dvostruka mjerila i u tom pogledu. Dvotjedna saborska stanka koju mi ne želimo, iz toga apeliram i na novinare da ne pišu, evo sad vidu političari, dva tjedna su sebi uzeli odmor. Ne, mi sebi nismo uzeli na odmor, mi ne želimo sada dva tjedna ići na odmor. Mi smatramo da Sabor mora raditi. Mora raditi u ovoj gorućoj situaciji, u sve probleme aktualno što se događaju, a pogotovo uzevši u obzir ono što treba slijediti u Saboru. A trebala su slijediti važna izvješća koja su pogotovo važna u ovom kontekstu i zadnjih afera i očito umočenosti ljudi iz pravosuđa u koruptivne afere. A to je izvješće predsjednika Vrhovnog suda, Đure Sese, o stanju sudbene vlasti za 2019. godinu. Potom izvješće DORH-a o radu državnih odvjetništava za 2019. Složit ćete se da bilo jako zanimljivo, recimo sljedeći tjedan, slušati to u Saboru i pitanje koje imamo postaviti. Te izvješće o radu povjerenstva za sprječavanje sukoba interesa za 2018. i 2019. godinu. Ja ću podsjetiti da je na dnevnom redu ukupno 8 zakona koji je predložio klub Mosta. Zatim, važan Mostov prijedlog zaključka o izvješću vlade RH o radu stožera civilne zaštite. Uzevši ovdje sve to, stanje u društvu, potpuno je neprihvatljivo da se određuje dvotjedna stanka Sabora. Razlog je jedan jedini, isti zašto ste vi maknuti s Markovog trga novinari, da ne biste slučajno stavili krušku pod nos nekog od ministara i postavili nezgodno pitanje. Nama je rad
srezan sebe na jednu četvrtinu, evo sada dva tjedna smo potpuno ušutkani. Ja tu ne vidim nikakvog drugog razloga, uzeš ovo obzir uobičajen ritam zadnjih godina rada Sabora, osim da nas se ušutka i da se ova dva tjedna pokuša pokrtiti ove rupe iz kojih sve curi i medijski preparirati javnost.